Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Svi primjerci hrvatskog kalendara za 2021. godinu su rasprodani. Mene kao urednicu, kao i uređivački odbor, obradovala je ova vijest. Jedino žalim da onima koji me zovu kako bi ga kupili, moram reći kako su svi primjerci rasprodani. Radili smo ga svim srcem i dušom kao i svake godine, a čini se da hrvatski kalendar ima svoju ustaljenu čitateljsku publiku. Poznavajući stanje, uvjerena sam kako bi se udruženim snagama njegova naklada, a time i broj prodanih primjeraka, mogli znatno povećati. Zato je potrebna sinergija koja toliko nedostaje. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Među razvojnim planovima vlada Mađarske posljednje godine u okviru programa Mađarskog sela istaknuto podupire razvoj malih naselja s manje od 5000 žitelja. Kako ističe ured premijera, nije prošlo ni 2 godine od pokretanja programa, a povratne informacije potvrđuju da su naselja krenula putem ozbiljnog razvoja, zaustavljeno je odseljavanje i opadanje broja stanovništva. Značajna su sredstva osigurana 2-godišnjim proračunom, a povlaštenici su pojedinci, samouprave, samoupravna udruženja, župe, područni obrazovni centri itd. Više u komentaru tjedna iz pera Stipana Balatinca naslova "Značajna potpora malih naselja i velika očekivanja". Šef mađarske diplomacije Peter Sijarto u Petrinji je predao prva 2 od 50 kontejnera, a najavio je kako će ostatak stići ovih dana. Mađarska će poslati 6 sanitetskih kontejnera sa sanitarnim čvorovima, a jedna mađarska tvrtka šalje 5000 rasvjetnih tijela. Mađarska vlada će pak sudjelovati u obnovi jedne crkve i jedne škole. U ovotjednom broju Hrvatskog glasnika donosimo intervju s predsjednikom Hrvatske državne samouprave Ivanom Guganom, koji između ostaloga reče: "Iza nas je godina s puno izazova i tragedija." Kulturna udruga Bunjevačka Zlatna grana primila je priznanje grada Baje za narodnosti. Harkanski Hrvati prikupili su značajnu donaciju za žrtve potresa u Hrvatskoj. Utemeljen je farski tanač u Nardiji i Gornjem Četaru. Pišemo o lektoratu mađarskog jezika u Rijeci. Najvažnija kulturno-umjetnička školska priredba Hošiga je tjedan hrvatske kulture, a priređena je sredinom prosinca prošle godine na neobičajen način. U Potonji je 2. studenoga održana redovita sjednica Hrvatske samouprave Šomorske županije uz redovitu godišnju javnu tribinu. Pišemo o gradišćanskoj pomoći žrtvama potresa u kojoj su se iskazala naša hrvatska naselja, o novim stolovima i stolicama za Martinački vrtić koje je kupila Hrvatska samouprava Martinaca. Nakon što je saznao za akciju prikupljanja pomoći koja je organizirana u Serdahelu, ravnatelj Serdahelske škole objavio je poziv svojim učenicima. Djeca su se pripremila i počela sakupljati donacije. I pokazalo se kako ona imaju veliko srce koje budi nadu u ljepšu budućnost, solidarnost, ljubav i mir. Poštovani slušatelji, slijedite platforma medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, slijedite i našu video platformu. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj Hrvatskoga glasnika.